Dobro večer svima. Svako od nas je doživio neku katastrofu. Ali širom cijelog svijeta se događaju prirodnih katastrofa. I moguće je i da se pitao da li je Bog odgovoran za te prirodne katastrofe. Šta mnogi ljudi kažu u vezi toga? Neko kaže sljedeće, citiram, Bog vlada svetom, što znači da on prouzrokuje prirodne katastrofe. Dakle, s drugim riječima je htio kazati, Bog je okrutan. No, šta kaže Biblija? Da li ona to podržuje? U 1. Jovanova ili Ivanova, 5. poglavlje 19. citata, citiram, gdje stoji, ceo svet je u vlasti zloga. Koji je taj zli? U Svetom pismu se objašnjava da je to Satana, prema Matej 13. poglavlje 19. citat i Marko 4.15. Da li je to logično? Ajmo da razmislimo malo o sljedećim stvarima. Ako Satana vlada svetom, onda on utiče na ljude da budu sebični, pohlepni i uskogrudni kao i on. Zar to nije logično objašnjenje zbog čega se ljudi tako bezobzirno ponašaju prema svemu što ih okružuje na zemlji? Mnogi stručnjaci upozoravaju da zagađivanje okoline utječe na prirodne nepogode, tako što ih prouzrokuje, pogoršava ili doprinosi tome da ih ljudi teže podnese. No, zašto onda Bog dozvoljava Satani da ima toliko uticaj ovdje na nama? Da bismo došli do odgovora, moramo se vratiti na početak istorije čovječanstva, kada su se naši praroditelji pobudili protiv Boga kao vladara. To jest kad se Adam i Eva prestali da surađuju sa Bogom. Od tada većina ljudi ide njihovim stopama. Ne žele da slušaju Boga. Zbog odbacivanja Božje vlasti, svijet je dospeo u ruku Božjeg neprijatelja, Satane. Zato je Isus rekao da je Satana vladar ovoga svijeta prema Ivanu ili Jovanu 14.30. Da li će Satana vladati zauvijek? Šta ti misliš? Nikako. Zašto to kažemo? Ajmo da vidimo nešto. Jehova, to je Božje ime, nije ravnodušan na patnje koju Satana prouzrokuje. Znači, nije ravnodušan Bog. Šta više, veoma ga pogađa ljudske patnje. Na primjer, u Bibliji je zapisano kako se Bog osjećao kad su izraelski narod zadesili nedaće. U svim nevoljima njihovim i on je osjećao bol, prema Izaija 63.9. Zbog svoje milosti, Bog je već preduzeo nešto da bi okončao okrutnu vlast Satane, koja neće još dugo da traje. Postavio svog sina Isusa Krista da zauvijek vlada kako pravedni kralj. Kralj koji će prouzročiti mir i sigurnosti ovdje na zemlji pod Božjem carstvom. Zašto je odgovor važan za tebi, za meni i za ostali? Iako Satanina vladavina nije zaštitila ljude od prirodnih nepogode, Isusova vlast će to uraditi. Isus Hrist je jednom zaštitio svoje učenike tokom snažne oluje. U Bibliji piše, zapretio je vetru i rekao moru, umiri se i umokni.
i vjetar je utihnuo i nastala je potpuna tišina. Učenici su tada rekli, ko je ovaj da ga čak i vjetar i more slušaju? Prema Marko 4. glava od 37. odlomka do 41. Taj događaj nas uvjerava da će se Isus brinuti o svim poslušnim ljudima kada bude vladao kao kralj. No do tad šta trebamo raditi? Da li trebamo ići putem neovisnosti koji Adam i Eva su odbacili Boga? Ne, trebamo uzeti si vrijeme i upoznati malo pobliže našeg Boga, stvoritelja. Kako to možemo učiniti? Ima mnogo načina. U Ivanu ili Jovanu 17.3 kaže, a ovo znači vječni život, da te upoznaju tebe, jedinog i istinog pravog Boga i onoga koga si poslao, Isusa Hrista. Može bi sad se pitaš, pa kako ću upoznati? Pa Bog nam je dao svoju riječ Bibliju. Preko Bibliju ćemo upoznati mnoge stvari, ne samo upoznati Boga, nego i zašto je dopustio toliko patnje i prirodne katastrofe. Sve ima svoje zašto i kako. No, trebamo imati vjeru, jer sa vjerom ne možemo ugoditi Bogu, niti postati Božji prijatelji. Ima još mnogo u vezi ove tema zašto, da li je Bog odgovoran za prirodne katastrofe, nikako, to ću kazati, ali ako želi neko više informacije, može se obratiti meni ili može da uđe na sajt Jehovinih svjedoka na jeve.org i potražiti biblijski tečaj besplatan. Hvala vama.